oko Šveđana i još zanimljivije za nas Šveđanki. Kako za koga, no dobro. Mislim, sa sportskog stajališta. Jasno mi je u potpunosti. Inače stižu s dva sveučilišta iz vikinškog grada Upsale, od kojih je sveučilište Upsala najstarije sveučilište nordijskih zemalja i na njemu su studirali i predavali brojni nobelovci, među kojima i... Andreas Celsius, mi se nadamo da će sad od poslove kiše nešto Celsiusa manje biti u Zagrebu i u Hrvatskoj. Šveđani će doći sljedećih dana, a evo nam i Švicarske konfederacije. Jesu možda konfederacija, ali složno defiliraju i navijaju za sami sebe i pozdravljaju Zagrebčanke i Zagrebčane. Da, čini mi se da su možda nešto pokupili i od Islanđana, malo me asocira na njih. Da, to su... Švicarci dolaze nam sa raznih sveučilišta, kao naravno iz drugih zemalja, iz Lozane, St. Galena, Ženeve, Ciriha, Freiburga ili Fribura, Bazela. Gdje je medicinu studirao? U Bazelu, čuveni Carl Gustav Jung, dakle on je forever young. Forever young, predavao je tamo i filozof Nietzsche, a na Bernu je fiziku predavao tko? Ne znam ko je predavao fiziku. Albert Einstein. Malje, ali samo relativno je predavao. Samo relativno. Baš na predavanju profesora Nietzschea ne bih volio se biti. Ko zna kako su ti studenti prošli. Priča kaže da je Einstein upravo ondje, dakle na Bernu, došao do svoje formule relativiteta, a od tamo nam dolaze studenti i studentice koji će se natjecati u 12 sportskih disciplina. Evo na našim tribinama stadiona Mladosti vidjeli ste dvije turske zastave, a u rukama mažoretinje jednu. To će reći da dolazi reprezentacija ili vrsta studentica i studenata iz Turske. I zemlje na dva kontinenta, mitskog mjesta zapadne civilizacije, odakle potječu i prvi pisani tragovi čovječanstva. I sad redom, Istanbul, Ganzip, Bursa, Mainza, Ankara, e sad, Ersinđen i zapisala sam, Eskişehir. Dobro, Bujrum. Dakle, pozdrav Turcima na stadionu Mladosti u Zagrebu. Odlična atmosfera, kao što možete vidjeti, draga naša gledateljica. Kiša ne kvari ni najmanje. Još bolje, čak da pače, čini mi se da su ljudi, pogotovo oni koji nisu ispod krova, da su i veseliji. Možda su jedva i dočekali malo osvježenja. Da. Inače, ono što naši gledatelji nisu mogli vidjeti jest jedan dodatni teren koji se nalazi nama iza leđa, odnosno iza ove tribine na kojoj je jedan dio gledatelja. Tamo su se studenti okupljali tijekom predvečerja, odnosno negdje od popodneva do predvečera, ne bili došli ovdje. Veselili se, družili, plesali. U svakom slučaju, drago nam je vidjeti upravo to, osim samih sportskih natjecanja koja su počela i koja će trajati. Ujedinjeno kraljevstvo Velike Britanije i Sjeverne Irske, ili najkraće rečeno UK. Zemlja s najvećim brojem nobelovaca u Europi i drugim mjestom u svijetu. Zemlja koja je treća na svijetu prema broju olimpijskih odličja, a studenti nam dolaze iz cijelog niza gradova. Iz Londona, iz Oxforda, Newcastla, Aberdeena, Cambridgea, Sunderlanda, Belfasta, Sheffielda, Nottinghama i sad i tako dalje. Natječu se u 15 sportova. Velika Britanija, odnosno Ujedinjeno kraljevstvo, apsolutni rekorde po broju sveučilišta koje sudjeluju na ovim igrama. Čak 500, najstarije njihovo sveučilište, jedno od najstarijih na svijetu, je ono u Oxfordu, a odmah nakon toga iz 1209. godine ono u Cambridgeu, njihovim dragim prijateljima i rivalima. Kad se spominjala olimpijska odličja, sjećam se velikih sportaša iz Ujedinjenog kraljevstva, Linford Christie, Sebastian Coe, Daley Thompson, pa onda nogometaši Gareth Bale, evo sad smo ga gledali, bili su dobri Velšani, dobri Škoti, Alex Ferguson, njihov nogometaši trener i tako dalje. Ko bi se sve sjetio tih sportaša? Moram priznati da prilično impresivno sad već izgleda ova slika. Čak impresivnije iz ove pozicije iz koje mi gledamo, ali veliki broj studenata je upravo na terenu. Ostala nam je pretposljednja zemlja koja će nam se predstaviti. Evo i Cambridge. Mislim da će biti jedan krasan susret na Jarunskom jezeru kad počnu veslati sveučilište u Oxfordu i sveučilište u Cambridgeu. Zato treba biti na ovim europskim sveučilišnim igrama i zato nek vas ne obeshrabri ova kiša večeras. Dobro vrijeme se predviđa za sljedeće dane, tako da dođite na natjecanja i u Zagreb i u Rijeku. Nakon Ujedinjenog kraljestva, uskoro za koji dan, stići će nam i sportaši iz Ukrajine. Jedan
ali vrijedan je već stigao. To nije niti Kličko, ali niti Fjodor Jemljenko, već vjerojatno neko drugi. Stiže nam iz sveučilišta u Ternopilu, Harkovu, Sumiju i Kijevu. Dolaze se naticati u 4 sporta, to je ženska odbojka, badminton, judo i taekwondo. Inače, treba spomenuti da je Ukrajina imala prvi pisani ustavni dokument u Europi i prvu visokoškolsku ustanovu u istočnim slavenskim zemljama. I onda kažu da su kozaci bili divni na stepama, a to je baš bila Kozačka republika. A sada jedna zemlja koju, kako bi naši dragi komentatori rekli, ne treba posebno predstavljati. Šećer na kraju, rekli bismo tako. Hrvatska zastava, jedan hrvatski svemirac i onda cijeli niz naših... Da kod nas ima puno svemiraca. Pa dobro, dalo bi se naći, da. I onda cijeli niz studenata, studentica, 800 i nešto, čini mi se, hrvatskih sveučilišta. Dobro, dobro, umjesto da uče, oni su došli ovdje se igrati, ali neka. Oni su odradili svoje ispite, pa mislim, već je sredina 7. mjeseca. Hvala Bogu, mogu sada ovdje se igrati, zabavljati, družiti, steći nova poznanstva, a onda, nakon studija, pazi sad ovu rečenicu, ostati raditi u Hrvatskoj. Ja ću se složiti s tom rečenicom. Možda da na neki način i predstavimo Hrvatsku, iako oni koji gledaju i prate program Hrvatske televizije najbolje znaju što sve Hrvatska jest, što sve Hrvatska nije, no mi smo zemlja s najvećim brojem svjetske baštine pod zaštitom UNESCO-a u Europi. Zemlja s 10% površine zaštićene prirode i zemlja u kojoj žive posljednji primjerci sredozemne medvjedice. Svega ima kod nas i čovječe ribice, čak ima, ne bi vjerovala, po raznim pećinama, a u raznim spiljama nađe se i pokoja posjetiteljica, čuo sam danas, koja je ušla recimo u Terovačke pećine u štiklama. Ima svega. To je dama, da, to su oni svemirci o kojima smo govorili nešto ranije, da. Zemlja koja ima 3 svoja kratera na mjesecu, nazvana prema hrvatskim znanstvenicima, zemlja domovina kravate, često se volimo time pohvaliti jer ju svi diljem svijeta znaju, i zemlja izuma. Ja vjerujem da i među ovim hrvatskim studentima ima još među njima, osim Hrvatica i Hrvata, i čitav niz stranih studenata koji s velikim veseljem studiraju na našim sveučilištima. Imala sam prilike vidjeti jedan dio tih studenata koji su došli studirati, pazi sad, hrvatski jezik ovdje u Zagreb i koji onda obilaze naša kulturna događanja. Bili su neku večer na Gornjem gradu, pratili koncert Lada. Lijepo uživali su, siguran sam, u Ladu, kao što u dobrom društvu uživa mladi gospodin koji je nekad bio student i to na kineziološkom fakultetu u Zagrebu, sa 2 sugovornika koji su možda također bili na tom sveučilištu. Saznat ćemo to od Roberta Ilečevića. Sa mnom su 2 vrlo zanimljiva gosta, oboje su vrlo involvirani u ove sveučilišne igre. Danira Nakić-Bilić i Gordana Kožulj, da ćemo pred nas dami. Prije 29 godina na sveučilišnim igrama nastupali ste, ne samo nastupali, osvojili zlat. Tako je, upravo ovi mladi ljudi vratili su me 29 godina unatrag, ova sjajna atmosfera koja vlada na stadionu unatoč kiši evocira uspomene na Zagrebačku univerzijadu 87. godine, koja je bila prekrasna, a zbog zlatne medalje i još više. To je bilo prvo nekako multisportsko natjecanje na kojem sam sudjelovala. Kako su izgledale utakmice pred punim tribinama? Prekrasno. Zamislite da kao mladi sportaš prvi put na tako jednom velikom natjecanju na svjetskoj razini igrate pred punim dvoranama gdje imate osjećaj da svatko zna vaše ime, da vas znaju ljudi koji su rade u organizaciji, da vas znaju ljudi na ulicama, da su imali naprosto, evo, to je bio osjećaj da ste u tom trenutku centar svijeta. Gordana, kada govorimo o sveučilišnom sportu, Sjedinjene Američke Države su apsolutni top u tome. Vi ste studirali tamo, prenesite nam malo iskustva. Kako to izgleda? Pa sport i rekreacija ima važnu ulogu u obrazovnom sustavu Amerike. Oni shvaćaju da obrazovni sustav, škole, osnovne, srednje, pa fakulteti okupljaju ono mlade. I oni u tom segmentu moraju pružiti razvoj svih njihovih talenata, kako akademskom, kako umjetničkom, pa tako i u sportskom smislu. Tako da u tom kontekstu sport ima vrlo važnu ulogu. Također koriste sport kao alat za socijalnu inkluziju. Koriste ga za promociju vrijednosti i jednakosti, a isto tako mnogi fakulteti koriste sport da zapravo na jednom mjestu okupe i trenutne bivše studente, profesore. Svi se oni na neki način kroz sport pojednostave i budu dio jednog tima i taj način promoviraju svoje sveučilište. To je također jedna dobra platforma za financiranje njihovog sveučilišta, jer alumni, bivši studenti, su najveći financijeri razvoja sveučilišta. Danira, prošli ste brojna velika natjecanja. Je li ovako jedno sveučilišne igre, je li to prilika za ove mlade ljude da steknu brojna prijateljstva, možda dugogodišnji život?
zapravo je sjajna, jedinstvena prilika da mladi ljudi upoznaju svoje kolege sportaše i ne samo iz jednog, nego iz više sportova, u ovom slučaju cijele Europe, da steknu nekakva prijateljstva i poznanstva. Sportaši jako lagano sklapaju prijateljstva, ostaju u kontaktu, a ovdje se radi, dakle, o mladim ljudima, budućim akademskim građanima Europe. Dakle, sva ova poznanstva koja će sklopiti putem sporta zasigurno će im biti jako važna i vrijedna u životu koji je pred njima. Gordane, sudjelovali ste aktivno u organizaciji. Koliko je to sve zahtjevno? Kada je nastala ideja? Pa radi se o stvarno jednom ogromnom sportskom i društvenom događanju. Ideja je nastala 2012. godine ispred Hrvatskog akademskog sportskog saveza, koja je krovna organizacija za provedbu studentskog sporta u Republici Hrvatskoj. Željeli smo napraviti tri važna segmenta. Prvo, unaprijediti kvalitetu života studenata. Vidjeli smo da moramo napraviti nešto veliko da bi izgradili i obnovili studentske domove. Drugo, da unaprijedimo studentsku kvalitetu studentskog sporta. Radimo na tome da unaprijedimo studentske sportske objekte. I treće, da promoviramo sport i rekreaciju među mladima. Hvala vam lijepa na ovom ugodnom vremenu. Hvala i kolegi Robertu. Ni njih nije kiša omela, ni na koji način spriječila da nam ispričaju svoju priču, svoja iskustva, svoje misli. A još mi naši već... još prolaze, ima ih dovoljno. Pa da, evo, našeg ovako... ima puno, tako da su napravili cijeli polukrug, dužinu polukruga naše reprezentacije. Inače, ako govorimo o Hrvatskoj i sportskim uspjesima na olimpijskim igrama od 1900. godine do danas, hrvatski sportaši osvojili su 97 zlatnih, 130 srebrnih i 50 brončanih odličja. Mnogi od tih laureata naravno došli su iz redova studentskog sporta. Pa studentski sport je oduvijek u Hrvatskoj, u Zagrebu bio jak, pa u ostalom Haški ili Hrvatski akademski sportski klub, jedan od najstarijih sportskih organizacija u Hrvatskoj, sigurno u Zagrebu. A sada imamo prigode... nakon... Molim te, predstavi ga onako kako smo... Čekaj, prvo da pogledamo dva hrkija, to su dva hrkija, o njima ćemo nešto kasnije maskote. A ovaj mladi gospodin zove se Čile Sidub Valsonurk. Čile Sidub Valsonurk. Inače je Hrvat i zove se Krunoslav Budiselić, ali budući da je prvak u moonwalku, u najdužem moonwalku, onda ga je Mirko evo najavio u tom unatrag, budući da je on moonwalka, odnosno hoda unatrag. Zagrebčanin koji drži Guinnessov rekord u najdužem moonwalku na sat. 2009. godine je baš na ovom stadionu takozvanim mjesečevim hodom u jednom satu prehodao čak 5,7 km. I dok Kruno hoda, kako bi se u Zagrebu reklo, u rikverc, i to jako dobro i polako nestaje u mraku, nekoliko riječi o našem Hrkiju. Hrki je maskota ovih igara, odabrala je nacija, dakle vidiš kako smo mi u Hrvatskoj demokrati. Da, bila su 64 i pristigla prijedloga, bio je javni natječaj, dakle sve transparentno, i onda je deveteročlani stručni tim odabrao tri najbolja prijedloga, a u pobjedničkom rješenju glasala je hrvatska javnost putem medija i društvenih mreža. Od 5103 pristiga glasa, najviše je osvojio Hrčak Hrki, autori su Vedran Rede i Matija Tomšić. A imamo mi i našeg dragog Roberta dolje na pozornici, na travnjaku. Roberta, s kim si sada? Sa mnom je Mario Možnik. Biti vrhunski sportaš i vrhunski student istovremeno nije nikako lako. On je u tome uspio. Mario, koja je formula? Formula je dobra organizacija i prioriteti u životu. Meni su to bili obrazovanje, ali i sport. U mom slučaju gimnastika koja mi je bila primarna, ali i svi ostali sportovi, zaista sam zaljubljenik u sve sportove, pogotovo sportove koje se provode vani, u prirodi, to je nešto prekrasno. Evo, otprilike 200 metara iza nas nalazi se Kineziološki fakultet, vi ste nakon završenog studija ostali tamo, opišite nam malo svoju ulogu. Pa ja sam završio Kineziološki fakultet u Zagrebu, trenutno sam pred doktoratom, uz to sam završio sportski menadžment u Splitu, u Aspiru. I zaposlio sam se na Kineziološkom fakultetu prije 4 godine kao znanstveni novak asistent upravo na predmetu sportska gimnastika, što mi je jako drago, obožavam raditi sa studentima i evo uspijem uskladiti te poslovne obaveze sa sportskim. Hvala lijepo. Mila kad nosi nam slav.
si, niti Dunav silu gubi. Sinje more, svijetu reci, da svoj narod Hrvat ljubi, dok mu njive sunce grije, dok mu krašće bura. Zastavu Europske udruge sveučilišnih sportova nose ljudi koji su sudjelovali u najvećem sportskom događaju Zagreba, Univerzijadi 1987. godine. Let's greet the people who have participated in the biggest sporting event in the history of Zagreb, the World Student Games held in 1987, and are now carrying the flag of the European Universities Sports Association. Mirko Novosel, legendarni košarkaški trener. Mirko Novosel, the legendary basketball coach. Odvjetnik Vladimir Pezo bio je predsjednik izvršnog odbora Univerzijade u Zagrebu 1987. Lawyer Mr. Vladimir Pezo, the president of the executive board of the games in 1987. Dr. Mato Mikić, gradonačelnik Zagreba od 1986. do 1990. Mato Mikić, PhD, the former Zagreb mayor, who opened lots of sports facilities in 1987. Mate Laušić, general pukovnik, direktor sektora osiguranja Univerzijade 87. Mate Laušić, lieutenant general, head of security on the 1987 Univerzijade. Redatelj Paolo Mađeli, svečano otvaranje Univerzijade 87. sa svojim timom suradnika osmislio je kao jednu od najvećih kazališnih predstava na svijetu. Paolo Mađeli, director of the opening ceremony in 87. It was one of the largest theatrical performances in the world. Oh, 12,500 performers and 50,000 spectators. Duško Ljuština, kazališni ravnatelj i producent. Na Univerzijadi 87. bio je direktor sektora za kulturu. Theater director and producer Duško Ljuština. At the 1987 Univerzijadi, he was the director of the sector of the culture. Mogli ste čuti da i sada ćemo vidjeti u stvari zastavu koju u prvom dijelu nosi šestorka koja je sudjelovala na Univerzijadi 1987. godine. Prije svega gospodin Mirko Novosel, legendarni košarkaški trener. Pod njegovim vodstvom košarkaške reprezentacije osvojili su čak 39 medalja i nekoliko naslova prvaka. To je zastava Europske udruge sveučilišnih sportova. Rekli smo već zaslužni hrvatski sportaši, ljudi koji su zaslužili hrvatski sport. Pa tako i gospodin Vladimir Pezo, koji je bio predsjednik izvršnog odbora Univerzijade u Zagrebu te 87. kad su pod geslom Svijet mladih za svijet mira obnovljene mnoge gradske četvrti, izgrađeni brojni sportski i studentski objekti te stvoreni preduvjeti za razvoj hrvatskog sporta uopće. Tu je i dr. Mato Mikić, kao što smo čuli, gradonačelnik Zagreba u to vrijeme, čovjek koji je za Univerzijadu otvorio veliki broj sportskih objekata i obnovio gradsku jezgru Zagreba. Zatim Mate Laušić, general pukovnik, čuli smo bivši načelnik uprave vojne policije oružanim snagama Republike Hrvatske, direktor sektora osiguranja Univerzijade. A redatelj Paolo Mađeli napravio je kazališnu predstavu na svijetu s 12,500 izvođača i 50,000 gledatelja. Te kazališni ravnatelj, producent Duško Ljuština na 87. na Univerzijadi, direktor sektora za kulturu. Pomogao je otvaranju Univerzijade, organizirao obnovu i izgradnju mnogih kulturnih objekata u gradu Zagrebu. Danas nezabilazna točka na kulturnoj karti grada. Ta šestorka predaće zastavu novoj šestorki, evo koja je. Basketball player Damira Bilić, they called her the female Michael Jordan. Gordon Kožulj, hrvatska plivačka zvijezda ležnog stila. Gordon Kožulj, famous Croatian backstroke swimmer. Tenisačica Renata Šašak, jedna od najtrofejnijih i najuspješnijih sportskih zvijezda u hrvatskoj povijesti. Tennis player Renata Šašak is one of the most awarded and successful sports stars in Croatian sports. Dubravko Dudo Šimec, jedan od najboljih svjetskih vaterpolista svih vremena.
one of the best water polo players of all time, who won almost all existing trophies, Dubravko Dudo Šimenc. Legendarni košarkaški bek i trener, Aco Trica Petrović. Legendary basketball player and coach, we call him Aco Trica, but he is Aleksandar Petrović. I četverostruki olimpijac iz Rijeke nastupio 176 puta za hrvatsku vaterpolo reprezentaciju, Samir Marač. Samir Marač, water polo player who has played four times at the Olympics and performed 176 water polo matches. Well done. Čuli smo koji su nosači zastave u ovom drugom krugu koje će donijeti do samoga jarbola. Dakle, ovu svečanu zastavu, zastavu koja će i simbolički nešto kasnije otvoriti igre i naravno biti ovdje sve do završetka u Rijeci za 10 dana. Prva na popisu dama koju zovu ženski ili zvali su je ženski Michael Jordan, naša vrsna košarkašica Danira Bilić, koja je sa svojim ekipama osvajala olimpijske medalje, europska i svjetska prvenstva te brojna odličja. Tri puta proglašavana je najboljom košarkašicom Europe, tako da je legenda i hrvatskog i europskog sporta. Dobro, može jedna legenda i to plivačkog sporta, naravno Gordan Kožulj. Leđni stil, jedno zlato, jedno srebrna medalja na svjetskim kupovima, tri zlata, pet srebra, dvije bronce na europskim kupovima, Gordan Kožulj. Moramo spomenuti još jednu damu, to je tenisačica Renata Šašak, jedna od najtrofejnijih i najuspješnijih sportskih zvijezda u hrvatskoj povijesti, reketom je obišla svijet. Dubravko Šimenc, rekli su i naši voditelji na pozornici Dudo, najbolji, jedan od najboljih svjetskih vaterpolista svih vremena, koji je u tom sportu osvojio gotovo sve trofeje i bio četiri puta na olimpijskim igrama i okitio se dva puta zlatnim odličjem. A onda i legendarni košarkaški bek i trener Aco Trica, odnosno Aleksandar Petrović, sportaš koji je s reprezentacijom osvojio dvije bronce na svjetskim prvenstvima, broncu na europskom prvenstvu, olimpijsku broncu u Los Angelesu i zlatu na Univerzijadi 87. I onda predstavnik jednog od najtrofejnijih hrvatskih sportova vaterpola, Samir Barat, četvorostruki olimpijac iz Rijeke, 176 puta nastupao za hrvatsku vaterpolsku reprezentaciju. Dragi prijatelji sportaši, pozdravimo sada hrvatskog predsjednika Europskih sveučilišnih igara 2016. docenta na kineziološkom fakultetu, doktora Zrinka Čuštonju. Dear spectators, friends and athletes, let's welcome the president of the European Universities Games 2016 in Croatia, assistant professor at the Faculty of Kinesiology, Zrinko Čuštonja, PhD. Poštovani izaslaniče predsjednice Republike Hrvatske, gospodine Bandić, poštovani predsjedniče Hrvatskoga sabora, poštovani predsjedniče Hrvatske vlade, poštovani rektori, gradonačelnici, naši ključni partneri. Hrvatski studentski sport danas okreće svoju novu stranicu. Univerzijada 87. je pisala svoju povijest. Mi je poštujemo, ali vrijeme je za novi iskorak. Ovim događajem, trećim europskim sveučilišnim igrama, želimo napraviti novi iskorak. Želimo studentski sport u Hrvatskoj učiniti bolji, jači, vidljiviji za naše studente, za naše sveučilištarce, jer oni to zaslužuju. Dear President of the European University Sports Association. Evo, čuli smo i gospodina Čuštonju, a kad već govorimo o ovim igrama, onda moramo stvarno se zahvaliti brojnim ljudima koji su omogućili održavanje ovih sveučilišnih igara u Rijeci i Zagrebu. Sve to pod krovnim pogledom i organizacijom Europske sveučilišne sportske organizacije, ali i Hrvatskog akademskog sportskog saveza osnovanog još 1994. godine. Volontera je bilo pregršt, 2300 volontera, tako je. Najmlađi volonter ima samo 11 godina, najstariji 73. To je divno. Jedan od mojih prijatelja koji je volontirao na Univerzijadi ostavio se svih poslova da bi evo bio ovdje i volontirao i na ovim sveučilišnim igrama europskog karaktera u Zagrebu. Ali vidiš, malo je više ipak žena nego muškaraca ako govorimo o omjeru žena volonterki, odnosno volonterki i volontera.
muškaraca 981. Ima, pazite, i 170 stranih državljana koji su volontirali, dakle nisu samo Hrvati. Brojni volonteri koji su sudjelovali čak na preko 40 test evenata. Akreditirano je 12.000 osoba, 396 sveučilišta iz Europe, 881 ekipa. Pozdravimo dame i gospodo sada ovdje na pozornici i rektora Riječkog sveučilišta, profesora doktora znanosti, gospodina Peru Lučina. Ladies and gentlemen, we warmly welcome the rector of the University of Rijeka, who is here with us, professor, doctor of the special one who is here with us, Mr. Pero Lučin. A naš sljedeći govornik je profesor doktor Damir Boras, rektor sveučilišta u Zagrebu. And we also greet the speaker, professor Damir Boras, PhD, director of the University of Zagreb. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Reiner. Poštovani predsjedniče Vlade Republike Hrvatske, gospodine Oreškoviću, poštovani gradonačelniče grad i dragi gradonačelniče grada Zagreba i izaslaniče predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović, gospodine Milane Bandiću, poštovani predsjedniče Europske sveučilišne sportske organizacije, gospodine Roček, poštovani predsjedniče Europskih sveučilišnih igara Zagreb-Rijeka 2016. gospodine Čustonja, poštovani rektori Europskih i svih hrvatskih sveučilišta na čelu s potpredsjednikom rektorskog zbora Republike Hrvatske profesorom Šimunom Anđelinovićem, poštovani uzvanici i gosti, drage studentice i studenti, sportašice i sportaši, dragi sudionici Europskih sveučilišnih igara Zagreb-Rijeka 2016. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti vas u ime sveučilišta u Zagrebu na najvećem sportskom događaju u području sveučilišnog sporta u Europi, Europskim sveučilišnim igrama. Sveučilište u Zagrebu iznimno je ponosno što zajedno sa sveučilištem u Rijeci i ovdje prisutnim njegovim rektorom, profesorom doktorom Perom Lučinom, domaćin najvećeg sportskog događaja u području sveučilišnog sporta u Europi. U ime svih studenata i profesora, dekana i uprava fakulteta i umjetničkih akademija, te u ime svojih prorektora i uprave sveučilišta u Zagrebu, želim vam najtopliju dobrodošlicu u našu akademsku sredinu. Sveučilište u Zagrebu, najstarije sveučilište u Republici Hrvatskoj i među najstarijima u Europi, s dugom i bogatom tradicijom koja seže u 1669. godinu. I dakle, sada ima gotovo 350 godina. A prvi akademski sportski klub u Zagrebu osnovan je prije 112 godina. Savez akademskih sportskih klubova na sveučilištu u Zagrebu osnovan je 20 godina kasnije, a svi se još ponosom prisjećamo univerzijade održane 1987. Svima vam želim puno uspjeha, no iako je važno ostvariti sportske pobjede, još je važnije sudjelovati i u porazu biti dostojanstven. I wish you all lot of success. Evo, čuli smo rektora Borasa, govorio je ponešto i o našem sveučilištu, pa kad smo već na sveučilišnim igrama u Europi, pa onda treba reći nešto o povijestu svih tih sveučilišta, pa počelo se učiti još od atenskog perioda, pa preko srednjega vijeka, rekli smo već Bolonja, najstarije sveučilište u Europi, neka arapska sveučilišta čak su i kažu i starija od Bolonje, u Kairu i Maroku, a Zagrebačko iz 1669. nemamo se čega sramiti. Najstarije sveučilište s neprekidnim djelovanjem u Hrvatskoj, Zagrebačko sveučilište. Zagrebačko sveučilište gaji, čuli smo već, sveučilišni sport više od 100 godina, pa će tako gajiti i u budućnosti. Udruge sveučilišnih sportova, govorit će i predsjednik udruge, naš dragi gost, gospodin Adam Roček. On behalf of the European University Sport Association, our next speaker is Mr. Adam Roček. Honorable Speaker of the Croatian Parliament, Honorable Prime Minister, distinguished authorities, dear athletes, team officials, guests and volunteers. It has taken a lot of hard work by many people. Gospodin Roček pozdravlja naravno sve okupljene i kaže da je trebalo puno truda i puno rada da bi se okupilo i da bi se napravila jedna ovakva priča na Europskim sveučilišnim igrama ove godine u Hrvatskoj u Zagrebu Rijeci 2016. Treba puno truda, puno entuzijazma, puno rada predanog.
that these games will leave lasting positive legacy. I nada se da će ove igre ostaviti jedan pozitivan trag i nakon same završne ceremonije, a možemo dodati da se završna ceremonija održava u Rijeci, ova otvarajuća jest ovdje u Zagrebu.